Bok, ja sam Nikolina i danas ću vam pokazati kako od dvije torte složiti dvokatnicu. Naime, ideju za ovaj video recept sam dobila od jedne moje drage prijateljice koja me pitala kako to napraviti, a zapravo uopće nije teško, pa evo da malo pokažemo kako se to radi. Dakle, imam jednu veću tortu promjera 26 cm i druga torta mi je promjera 18 cm, znači dosta je bitno da je barem 6 do 10 cm promjera razlike kako bi to ljepše izgledalo. I evo, sad ćemo ovu donju tortu po sredini popikati štapiće za ražnjiće koje smo odrezali točno na veličinu visine torte. I onda će nam ti ražnjići, dakle, služiti kao potporan za ovu gornju tortu. Inače, u nekim slučajevima nije potrebno čak možda pikati te ražnjiće ako je ova gornja torta lagana. Međutim, nećemo riskirati jer ako je torta preteška, moglo bi se dogoditi da se cijela krema iz ove donje torte raspršiva. To baš ne bi lijepo izgledalo. I uvijek si zapamtite koliko ste štapića za ražnjiće pometali, tako da prilikom konzumiranja torte ne bi ostao koji unutra, to baš ne bi bilo zgodno. Evo ga. I sad slijedi malo kompliciraniji dio, znači trebamo prebaciti ovu manju tortu gore na veću. I još jedna važna stvar, dakle ovu manju tortu bitno je da stavite na jedan podmetač koji je veličine točno kao i ta manja torta, kako ovi štapići za ražnjiće ne bi, dakle, probili biskvit od gornje torte, nego da bi taj podmetač činio jedno dno. Evo, dakle, ovdje sam ja namjerno stavila malo da se vidi ovaj podmetač od donje torte, ali vi to naravno možete kad još u procesu tog slaganja možete to malo pokrpati sa kremom od ove donje torte ili malo naštrcati šlaga ili bilo što. I evo, to bi tako nekako izgledalo.